Mog sina i mojih kćeri, jesi čuo? Ostavi se mojih kćeri i mog sina! Mog sina i mojih kćeri, jesi čuo? Ostavi se mojih kćeri i mog sina! Donio sam odluku da se neću kandidirati za predsjednika Republike Hrvatske. Ostavi se mojih kćeri i mog sina! I donio sam odluku da se povučem iz aktivne politike. Muško đubre! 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 I mora neko takvima kao ti stat na kraj. Ne znaš se ni opra. Đubre! Mazan si! Prljav! Smrdiš! Neškolovan i lažiš. Jebem ti materu. Proklet bio na Božić 2010. Proklet bio. Prestani više lagat ovaj napačeni narod. Eto, sad si dobio svoje. Jebem ti materu. Ti jebem materu.